Ovo mjesto se zove Obrovac. Tu je glavni most i tuda ide stara cesta prema Zagrebu i Splitu. Ovuda na krstarenje ćemo ići ovim brodićem. Nema nam puno putnika. Ovo je brodić. Da. I s njim ćemo ploviti. Evo, krećemo na lagano putovanje rijekom Zrmanjom. Slap. A ne? Pitaj ga ti. Gore se vidi stari grad Obrovac. E sad, datumi, stoljeća, godine, od kad je to i to ne znam, to moram iskopati na internetu, pa ako uspijem naći, a naći ću najvjerojatnije, onda ću to napisati u opisu. Patkice su tu. Puno patkica je i na čamcima. Guske su tamo ispod mola. Tu je malo zmazana voda, ali ne može se ništa drugo očekivati kad je u pitanju grad. Kad ćemo izaći malo iz grada, onda ćemo naići na čistoću. Imate vi šta, gospođo, za nadodat? Vi uvijek imate nešto za nadodat? Ne, samo uživam. Dobro, onda možemo dalje nastaviti uživati. Tamo i tamo. Dobro.
O, hoću, ima ljudi. Najvjerojatnije ima ljudi. Znaš šta? Bura dere sve jače. Ali to je valjda zato što mi idemo. I pogled nam otkriva vjetrenjaču koja je nebitna u ovoj priči i ne spada u ovu prirodu, ali iza vjetrenjače su tulove grede. Tulove grede nas nisu danas pustile k sebi. Bilo je sve puno oblaka, bile su skrivene u oblacima, a sad puše bura, tako da je na tulove grede nemoguće doći. Počelo je toliko puha da više kameru ne mogu držati ravno. Ne znam koliko se čuje u mikrofon. Morat ćemo pričekat malo da zavinemo iza zavoja. Tu smo na otvorenom, ali malo nas ipak čuva ovo brdašce. Prekrasno je. Netaknuta priroda s ove strane. Dok s ove strane izgleda kao nekakve stasice. Budemo vidjeli kad pričamo bliže. Ipak ne može biti da ljudska ruka ne takne prirodu. Eto. Ali otkud je to došlo? Budemo pitali kapetana broda. Što je to i otkud to? To je nekakva obrambena kula. Ovo je toliko fascinantno da se nema šta reći. Čovjek ostane bez daha. Kad se nađete oči u oči s ovakvom prirodom. Onda tek osjetite koliko ste mali i ponizni. I onda opet čovjek kad gleda ovo silno kamenje, i onda se zapita otkud ove biljke rastu. Biljkama obično treba zemlja da raste. Da.
I evo nas, dolazimo do ušća rijeke Zrmanje u Novigradsko more. Ovo je baš izgledalo kao put u prahistoriju. I evo nas na kraju puta, ovo je sami ulazak rijeke Zrmanje u Novigradsko more. Sad će se desno ukazati stari Maslenički most, eno ga tamo, crvene je boje. Tu desno su Jesenice gore, malo dalje je Maslenica. Lijevo je Karin. Upravo ulazimo iz Novigradskog mora u rijeku Zrmanju. Ovo je samo ušće. I plovit ćemo Zrmanjom do Obrovca. Pa još 4 km poslije mosta. Poslije mosta do Jankovićevog buka, čini mi se, Slap Jankovićev buk. Eto, pa uživajte u prizorima. Ne znam koliko ćemo to uspjeti u miru snimiti zbog vjetra. Vjetar je sjevernog smjera, nije bura, ali dosta puše, djelimično.
počelo puhati. Ja bi se opet odvezalo toga.
tamo. O, vidi Croatia kamper je. Evo nas u Obrovcu. Desno su guske, a lijevo je naš kamper. Parkiran, čeka nas. A mi idemo dalje malo još.
još jedno 3-4 km idemo dalje do... Samo malo pitat ćemo gospođu. Jankovića Buk. Do Jankovića Buka. Do Jankovića Buka. Slap, aha. Da, do nečijeg slapa idemo. Nekad nije bilo mjesta da autobus uopće uđe unutra koliko je tu bilo autobusa. Koliko je tu bio moving, koliko je tu ljudi prolazilo. A gled sad je u banani.
Evo nakon vožnje brodićem usidrili smo se da ćemo malo u razgledavanje tu da vidimo šta ima. Na Jankovićevom buku, ne? Upravo hodam kroz vodu. Voda je prekrasna. Malo je hladnija, ali dobra je, fina je za kupanje. Osvježavajuće. Idemo se prošetati da vidimo. Ops. Tu se možeš i okupati. Ako ne gledaš kam staješ. Aha, nešto sa vodovodom. Nešto je ovdje sa vodovodom. Ali staro i ne valjalo više. Ima dosta kupača. Ali ovo je jako zgodno. Ovako se prošetati malo kroz vodu. Da vidimo sad točno kakva je ovo građevina. Da, to je vodovodna građevina. Sad, ovo nosimo tamo. Idemo dalje. Puno sam se šetao, ali nikad se nisam šetao ovako preko vode. Toliko dugo preko vode. Ovo je fenomenalno. Ne smiješ dugo gledati u vodu, onda ti se sve pošeremeti. Ovo je naš kapetan broda koji nas voza i navaža i razvaža. Tu je jedna plažica mala. Lijepo puše vjetrić. Idemo na ovu stranu malo pogledati. Da vidimo gdje smo, tu smo na rubu priče. Malo do Slapića smo došli. Wow! So cool. Gubaj. Idemo do ruba. Jako je dobro. Tu ima jedan turbo pličak za dječicu. Evo ga, i tu je topla voda. Tu je vruća voda. Samo jedan peso laje. Mali. Ne smijemo mu blizu doći. Čuva svoj teritorij.
I gospođa se negdje izgubila. Ona hoda negdje. Tamo. Wow, kako dobro. Ela? Moja Japanka se skroz okupala, cure su mi Ko je Japan? ova. Kak misliš okupala? Pusta mi se ni slab, pa su mi cure ovoga. Ova Japanka. Da, ova Japanka. Ova Japanka. Staja se. A što ja govorim? Što ja govorim da se po Hrvatskoj u Japankama ne hoda? A vidiš da ih bačam. A ovo su cipli. Ovo su morski cipli i riječni cipli. Cipal je jedina riba koja može živjeti i u slanoj i u slatkoj vodi. I kaže mi kapetan broda da je prošle godine ovdje zalutao, baš zbog cipala je zalutao delfin i da je tu bio mjesec dana. Da se hranio sa ciplima. Evo. Dobro, to ćemo sada ugasiti, pa ćemo ići malo uživati. I krećemo natrag, okupali se jesmo, slap vidjeli jesmo. Idemo natrag prema Obrovcu. Da završimo i ovu šetnju, prekrasnu, plovnu. A uživajte dalje. Ovo što vidite pjenu, to nije zmazana voda, to je uzburkana voda, jer je to voda koja se miješa, znači slatka i slana voda su ovdje pomiješane. Znači ovaj dio kojim smo se vozili, odnosno plovili do ovoga slapa, to je bila bočasta voda, znači pomiješana slana i slatka voda, zato tu ima i puno cipala.
Do ovdje uopće nije problem niti pješice doći, jer je od ove zime, ovo proljeće, je probijena pješačka šetnica od Obrovca skroz do Slapova. Ta šetnica je dužine 4,5 km i nagrada za šetnju od 4,5 km je kupanje na Slapovima, koje je prekrasno, divota, doživljaj. Evo, šetnica u ovom dijelu počinje i sa rasvjetom, znači može se lijepo šetati i na večer, rasvjetljena je, stvarno je lijepo uređena. Tu su čak i klupe stavili, kamene klupe sa stolovima, da se odmorite. Dakle, moj prijedlog je, kad idete na more starom cestom i spustite se s Velebita u Obrovac, onda se parkirate tamo na starom autobusnom kolodvoru i lijepo pješice do Slapa u dužini od 4,5 km. Usput, ako vam je vruće, slobodno se okupajte. Voda nije hladna. I voda nije zmazana. Voda je potpuno čista.